Već nakon prvih izlaznih anketa bilo je jasno kako će HDZ biti relativni pobjednik ovih izbora. Ipak u Rijekama pravde, koje su u konačnici osvojile 42 mandata, sinoć je još stanovala nada. SDP je prva opet snaga ljevice u Saboru i mi smo bili treća po veličini opcija u zadnjem sazivu. Dakle, socijaldemokrati su imali više od nas. Dakle, opet smo pokupili taj dio i mislim da sigurno postoji prostora za dogovore i razgovore koji će biti kompleksni. Sve stranke iz opozicije su rekli da im je cilj skinuti HDZ s vlasti i sad će tu biti pregovora. Dakle, HDZ ne može jednostavno složiti većinu. Dakle, ja očekujem da ćemo SDP voditi sljedeću saborsku većinu. I u taboru platforme Možemo, sinoć su u trenucima kada su ankete pokazivale 10 mandata bili optimistični. Mi smo naravno zadovoljni ukoliko je onoliko mandata koliko ja pretpostavljam da imamo i vjerujem da će do kraja to biti još i bolje. No nije bilo. Jutro je, kaže se, pametniji od večeri, pa je nakon praktički 100% prebrojanih glasova svima bilo jasno da jedinu priliku za sastaviti većinu ima HDZ sa 61 mandatom. Iako je predsjednik stranke Andrej Plenković prije podne na društvenim mrežama poručio kako će građani vrlo brzo doznati s kime će formirati većinu i da je srušen mit o tome da visoka izlaznost ide na štetu HDZ-a, do sastavljanja nove vlade vrlo je vjerojatno neće doći tako brzo. Smatra to i brojčano gledano najveći preferencijalni pobjednik izbora Ivan Anušić. Dobio je nešto manje od 38.000 glasova, više i od Andreja Plenkovića. Nisam znao da će dobiti toliko puno, nisam očekivao, a naravno da nisam očekivao da će biti više od nego što je dobio premijer. Ali moram te znati da premijerova izborna jedinica nije toliko snažna u onom stranačkom smislu koliko je to naša, ali ipak govorimo o izbornoj jedinici broj 1 u Zagrebu. Telefoni su radili i sinoć i jutros. Anušić kaže kako ne vidi opciju u kojoj se vlada neće sastaviti, ali u kojem smjeru će razgovor ići smatra kako je još rano za reći. Najveći broj preferencijalnih glasova nagovještava i visoku poziciju za najpopularnijeg slavonskog političara. Šta to znači za moj put u budućnosti u HDZ-u? Pa ništa, vidit ćemo. Na kraju moramo sad prvo složiti ovu vladu, ako bude bila volja i želja premijera da dalje ostajem ministar, ostaću dalje ministar, ako ne, ja se vraćam ovdje nazad u Osijek i bit ću saborski zastupnik i eto, to je to. Možda samo predsjednički izbori, sami ste spomenuli, da smo biti kao kandidat. Ne. Predsjednik države u pravilu nema puno posla. Ne može puno raditi, djelovati. Uglavnom je to, kako bih rekao, pozicija u kojoj vi imate čast biti predsjednik države. A meni to u ovom trenutku ne, ja želim operativno raditi djelo, želim stvari raditi i kreirati, želimo mijenjati stvari na bolje. SDP i Možemo zajedno su ukupno dobili koju 1000 glasova više od HDZ-a na razini države. Osjetno više od 700.000 birača glasovalo je za dvije lijeve opcije, koje Anušić naziva lažnom ljevicom. Ljudi su to, kaže, prepoznali, jer da nisu, oni bi bili pobjednici. Drugo, velika doza njihove neozbiljnosti, a rekao bih pohlepe unutar njih samih i nemogućnost njihovog dogovora o mjestu na listama i zajedničkog i sinergijskog izlaska ih je koštala također velikog broja mandata. Tako im i treba biti. Jednostavno su i pokazali, dokazali da nisu niti spremni, niti dovoljno ozbiljni da bi vodili državu u iduće vrijeme koje je ispred nas. S time da moramo uzeti obzir da ljevica nije ni imala svog kandidata za premijera. Toliko je to, eto, tako kako je. Pa da je predsjednik SDP-a sam odustao od toga i vidio da ne može biti premijer, taj san dosanjati neće nikada. Neće više biti ni predsjednik SDP-a uskoro. Iz Domovinskog pokreta oglasili su se priopćenjem u kojem se zahvaljuju svim hrvatskim građanima koji su izašli na izbore i sa nešto više od 202.000 glasova dali povjerenje njihovoj koaliciji. Ističu kako su s izborenih 14 mandata treća politička snaga u Hrvatskoj, bez koje se, kažu, više neće moći krojiti budućnost hrvatskog čovjeka. O pregovorima s HDZ-om još ne govore ništa, te u priopćenju još naglašavaju kako će se boriti za demografski oporavak Hrvatske, za nacionalnu sigurnost i zaštitu granica. Nakon stranačkog sastanka u Zagrebu, zamjenik predsjednika stranke Mario Radić, koji je u četvrtoj izbornoj jedinici dobio oko 8.500 glasova, poručio je kako priča o raskolu u stranci ne drže vodu. Imali smo svi jedan konstruktivan sastanak gdje smo svi sve rekli otprilike kako šta i mislimo. Htjeli smo naravno poslati poruku javnosti da ćemo mi ostati čvrsti i jedinstveni unatoč svim kalkulacijama koje su, vidim da u medijskom prostoru kolaju, ne znam na osnovu čega. Poziva je bilo od sinoć na ovamo, ali sve u redu, ljudi mogu pozivati bilo koje strane.
mi ne želimo na taj način uopće ni pregovarati. Vi ćete, bit će vam vrlo jasno na koji ćemo mi naći pregovarati. Mi nećemo pregovarati ni o ministarstvima, ni o foteljama, pričat ćemo o provedbi naših politika. A o pregovaračkom će timu odlučiti nakon sastanka predsjedništva ovih dana. Mnogi se pitaju što je s Mislavom Kolakušićem i je li i dalje dio koalicije. Ja se nadam da je. Mislim, mi smo se ovdje ad hoc okupili. Ja sam ga zvao, nije se bio javio, ali ima on svoj čovjek, svoj život koji ima. Mi ćemo pokušati sve okupiti u toj priči, a kako će biti, bit će. Predsjednik Republike Zoran Milanović oglasio se tek iza 14 sati. Na društvenim mrežama zahvalio se građanima na visokoj izlaznosti, te poručio kako su stranke koje su čvrsto stale na stranu borbe protiv korupcije dobile 2/3 glasova. Istaknuo je kako je Ustav jasan oko toga da mandat može dobiti samo osoba koja dokaže uživanje potpore 76 zastupnika. Razgovori o sastavljanju nove saborske većine traju i svi koji sudjeluju u tim razgovorima moraju voditi računa o volji hrvatskih ljudi iskazane na izborima. Kao i do sada, ja ću se i u ovoj situaciji do kraja držati slova i duha hrvatskog Ustava, znakovito je napisao Zoran Milanović.